Na Veliki petak u ozračju iščekivanja najvećeg kršćanskog blagdana Uskrsa, već tradicionalno i ove godine općina Fažana za svoje mještane i goste organizirala je na Fažanskoj rivi marendu uz bakalar, fritule i vino. Ugodno sunčano vrijeme na Fažansku rivu privuklo je mnogo mještana općine i njihovih gostiju koji su uz ugodno druženje imali priliku uživati u spomenutim delicijama. Bakalaj je za pet, fritule su nešto posebno. Da, sve, uglavnom sve je dobro. Jeste Fažane? Ja sam prava Fažanka. Eko, sam tu 80 i toliko lit. Ok, sve, da. Samo Fažanci je malo. Dobro je. Da, bolji bakalar ili fritule? Ma jedno i drugo. Bakalar je uvijek dobar u Fažani, bez daljnjeg. Ne znam, moram priznati da općina ima neku dobru vezu i dobru žnjuru gdje ga nabavljaju i tako dalje. Fritule su od Brionke standardno dobre. Brionka je, što kažu, evo i tu imaju njihovu trgovinu, tako da nema razloga da ne budu dobre. A vidim, pošto ima jako puno ljudi i jako puno i naših mještana, a i gostiju, da niko se nije požalio, svi to drago pojedu i niko nije ostavio ništa, ni mrvice. U pripremi domjenka sudjelovali su vrijedni djelatnici općinskog poduzeća Komunalac Fažana i članovi DVD-a Fažana, koji su se pobrinuli da sve bude pripremljeno na vrijeme. Ove godine imamo 25 kila bakalaja, 24 kila fritula, 10 litara crnog, 10 litara bijelog, imamo i sa strane, ako se popije može se još uzeti, ljudi dolaze, vidi se, lijep je dan, evo sunčan je, evo tradicionalno nonstop koji svake godine, ono prije nije bilo toliko, ajde korona nas je malo zeznula, ali sad smo krenuli, počastimo naše goste, prijatelje, znance, kogod prođe, dobro je došao na feticu bakalaja i malo fritula. Sutra je u Fažanskoj crkvi Svetog Kuzme i Damjena s početkom u 21 sat misa bdjenja i blagoslov hrane, a u nedjelju na dan Uskrsa s početkom u 10 sati svečana sveta misa. Dok je na uskršnji ponedjeljak nakon misa u 10.30 predviđen uskršnji doručak za mještane i posjetitelje, te u 16 sati kreativna radionica za djecu na temu Uskrsa, a biti će priređena izložba velikih uskršnjih jaja i ostalih simbola Uskrsa.